vas isto sve pozdravljam. Evo, čestitam na ovim prvim danima vaše djece, ali također i vašima, i nadam se evo da ćemo u saradnji sa školama i sa s vama kao roditeljima, isto tako i sa policijom, osigurati taj siguran put do škole. Grad će se potruditi koliko može sukladno svojim sredstvima da i djeci, ali isto tako i građanima uljepša život u ovom gradu. Ja ne bi duljio, djeci smo pripremili određene poklone. To su evo ove godine školski pribor. Za knjige, nažalost, nemamo novca jer nismo bogat grad, ali mislim da to je jedna druga tema, jer je ovo obavezna škola i da to ministarstvo prije svega treba osigurati udžbenike koje se neće mijenjati svake godine. Ali evo, neću u politiku. Čestitam vam i prije svega želim djeci da dobro uče i da vi budete ponosni na njih. Evo, hvala. A i akcija koja se zove Poštite naše znakove, koje provodi ministarstvo unutarnjih poslova već dugi niz godina, ima za cilj upravo to, a to je da je dakle znači na prvom mjestu sigurnost vaše djece prilikom odlaska i dolaska u školu. U tu svrhu ja sam čak i pripremio neki memorandum za vas roditelje, tako da u ovom dijelu ne budemo predugački. Dijete koje je niže od 150 cm ne može prevoziti u teretnom i osobnom automobilu, ukoliko znači u njega nije ugrađena sigurnosna sjedalica ili pak postolje koje će osigurati da dijete sjedi u vozilu i da se može na siguran način vezati sigurnosnim pojasom. Napravio jednu iznimku, a to je da je rekao zakonodavac, znači da dijete između 135 i 150 cm ne mora sjediti na postolju ili čak u sigurnosnoj sjedalici ukoliko je znači omogućeno njegovo vezanje sigurnosnim pojasom u tri točke kao što se veže i odrasla osoba. To mi je sve ovdje navedeno, tako da ćete se moći svi ponosno upoznati kod kuće šta znači te odredbe. Nadalje, ono što smatramo važnima je reći da evo i grad Đakovo i policijska postaja Đakovo protekle tri godine provodi akciju usmjerenu na zaštitu biciklista u prometu. Pa bih evo pozvao roditelje da u tom dijelu sudjeluju i da ne dozvole izlazak na cestu svoje djece s biciklima, nego da se oni prvenstveno orijentiraju znači, na dvorište, na igralište i na svaku neprometnu površinu. Znači, djeci, vašim prvašićima, nije dozvoljeno upravljati biciklom u prometu na cesti. Hvala ja. Ja vas sve pozdravljam i čestitam vam na ovim prvim danima u osnovnoj školi. Ovdje je Ivan Goran Kovačić i nadam se da ste zadovoljni sa školom i sa učiteljicama i da ćete u ovoj školi naučiti sve ono što je potrebno za vaš daljnji život. Grad vam je tu pripremio i određeni poklon koji će vam koristiti upravo u prvom razredu. A da ja previše ne pričam, da ste vi zadovoljni sa učiteljicama i ravnateljom i školom. Pa ne čujem ja dobro. Jeste već naučili kako ići od škole do kuće i od kuće do škole? Da! A vi ste onda super.